Od početka pandemije sa manjom pauzom KBC Zvezdara radi kao COVID bolnica. Gosti jutarnjeg programa su doktor Srđan Melentijević, specijalista anesteziologije, koji od prvog dana od kada je KBC Zvezdara postala COVID bolnica radi sa najtežim pacijentima inficiranim koronavirusom. Zbog svog predanog rada i brizi o pacijentima, doktor Melentijević je dobio nagradu Heroji Beograda. I naš gost je primarijus doktor Vladimir Cijan, specijalista opšte hirurgije i načelnik intenzivne nege. Dobro jutro i hvala što ste sa nama. Dobro jutro. Čestitke na nagradi. Možemo samo da zamislimo kako vam je u doba korone i prvog talasa i drugog. Međutim, hajde da počnemo razgovor nečim što se desilo upravo između ova dva talasa kada ste taman počeli da radite, da se vratite u svoje redovne lekarske procedure. Desio se slučaj mladića od 17 godina, ukoliko se ne varam, koji je uboden nožem direktno u srce. Šta se desilo i kako ste reagovali? Pa, u suštini to je bilo prvo dežurstvo posle korone, znači u ovoj kratkoj pauzi od nekih 20 dana koji smo radili normalno, da kažem, i vratili se u normalne tokove. Tako da, na primjer, Cijan je bio šef hiruške ekipe, ja šef anesteziološke, i na jednoj pauzi koju sam imao gde sam izašao da popijem kafu na terasu od intenzivne nege, sam video dečka koji je istrčao, tako reći, iz šume i pao pored ograde bolnice. Tako da, sa mojom ekipom sam odmah izašao napolje, pružio prvu pomoć, zaustavio krvarenje, a onda smo se prebacili naravno do operacione sale. Da, sam ja dobio brzo informaciju doktora Melentijevića da imamo ubod u levu stranu grudnog koša, što je značajna ovako informacija. Uspeo sam da u intenzivnoj nezi brzo organizujemo pripremu, tako da je pacijent došao praktično već stavljen, intubiran i već stavljena ta venska linija koja nam je označavala da popunimo taj krvni volumen koji je on gubio kroz taj ubod. Koliko su uopšte šanse da preživi pacijent sa takvom povredom? Vrlo male. To su retki slučajevi, ne samo retki da on se desi da dobijete ubod tako nožem u srce i tako, nego koliko i oni uspiju da stignu do neke zdravstvene ustanove ili bolnice koja može da im pruži adekvatnu negu. Kako se mladić sada osjeća? Mladić je dobro. Skroz je dobro. Vraćen u normalne funkcije. Hoće li imati nekih posledica? Ne bi trebalo. Ne bi trebalo. Dobro. Doktore Melentijeviću, koliko se razlikuje rad u COVID bolnici od vašeg uobičajenog posla u ovakvim okolnostima? Pa, prilično, da vam kažem. Sada je u suštini bavimo se ljudima koji nisu operisani. Znači, mi u suštini primarno zbrinjavamo pacijente koji su posle operacija i stabilizujemo njihovo stanje i spremamo ih za otpust kući u suštini. Tako da u ovom trenutku se bavimo pacijentima koji su ugroženi koronom i koji imaju ugrožena pluća u stvari od korone, a s obzirom da su anesteziolozi, da kažem, jedna od retkih specijalnosti koja se bavi mehaničkom ventilacijom, to je s respiratorima i obučena je za rad na njima, trenutno je ceo tim od 17 anesteziologa bukvalno bez prekida sve vreme u smenama od po 4 sata organizovan za rad sa tim pacijentima. Bukvalno niko od kolega nije imao pauzu i rade pod skafanderima. To su od najstarijih, da kažemo, koleginica koje su već pred penzijom, koje su ušle u celu priču zajedno sa nama, do najmlađih koji su još na obuci. Tako da u tom smislu satnice rada i uopšte pacijenata sa kojima radimo drugačije. Nema te obuke koje lekare može da pripremi na ovakvu situaciju. Doktore Cijan, vi ste specijalista opšte hirurgije. Da. S obzirom da je COVID bolnica, kakvi su sad izazovi pred nama? Pa sada mi smo jednostavno pomažemo našim kolegama, naša neka uža specijalnost hirurgije, da kažemo, suspendovana. Mi smo sada lekari koji ovde pomažemo kolegama koji su iskusni u lečenju ovih bolesti, znači naročito intenzivistima, anestezijolozima i onima koji se bave COVID-om. Tu smo da pogledamo, iako se nešto može desiti i COVID pacijentima u smislu hiruškog oboljenja, da to predupredimo ili da nekako dijagnostikujemo, tako da smo im i tu neka pomoć, ali uglavnom pomažemo u zbrinjavanju svih ovih pacijenata i u celoj toj proceduri lečenja svih pacijenata. Nama hirurgija kao takva za operacije ne radi isključili smo. Ali ste na usluzi upravo kolegama. Kako sada kliničko-bolnički centar Zvezdara funkcioniše? Da li su svi kapaciteti popunjeni? Pa svi kapaciteti su bukvalno puni do kraja. Doktor Cijan i ja inače blisko sarađujemo i u timu smo zajedno, tako da radimo, hirurgija i anestezija su, da kažemo, povezani sve vreme. Sada smo svi u suštini povezani u jedan veliki tim. Nema više specijalnosti, prosto svako radi deo koji može da pomogne i gde može da se nađe. Gradska bolnica u jednom trenutku ili KBC Zvezdara u prvom naletu korone, ajde kažemo da je to slavan ili neslavan rekord, imala preko 371 u onome aprilskom delu, što je skoro neki naš kapacitet svih bolnica, a sad smo imali čak 390. Negde 900 je prošlo u prvom delu, smo izlečili, ili tako? A sada 700 od početka. Od početka je 700, da. A kakve su kliničke slike pacijenata koji sada borave u vašoj bolnici? Pa u odnosu na prvi talas trenutno imamo mnogo mlađu populaciju. Prosek godina je sada pacijenata oko 50 i kliničke slike i uopšte sami pacijenti koji nam leže u bolnici su sa težim kliničkim slikama. Kako vi sad tumačite tu situaciju da mi zaista nemamo objašnjenje? Pre nekoliko dana smo čuli da je svaki četvrti pacijent u dobi između 30 i 39 godina, što na početku pandemije zaista nije izgledalo da će biti tako. Pa prosto. Ja to tumačim našim kontaktima između, znači, ovoga kad su nam popustile mere i dok negde nismo primetili pojačano primanje ili hospitalizacije tih pacijenata, gde je, ja mislim, bila pretpostavka da je virus oslabljen i da nećemo imati tako teške kliničke slike. Sva je, naročito epidemiologa i oni koji se bave, iznenadila ta njegova snaga, ta kontagioznost prenošenja i ova nova klinička slika gde vam je dominira upala pluća. To je ono što je. I ta dob jedna koja je u stvari prešla na jednu srednju generaciju, negde šiftovala se na 50 godina. Da, pa čak čujemo da je i potrebno deca da nose maske. Sada da. Šta je sa drugim pacijentima? Naravno da je korona zaustavila sve, ali vaši redovni pacijenti i njihove bolesti nisu zaustavljene. Šta se sa njima dešava? Ministarstvo zdravlja je to dobro rešilo, bar koliko ja vidim u Beogradu. To su preuzeli dva velika kompleksa, znači VMA i Klinički centar Srbije. Znači svi naši pacijenti, svi oni hronični pacijenti, oni koji ne mogu da čekaju operaciju, znači sa malignim bolestima koji su tu negde, sva akutna hiruška oboljenja, Zbrinjava sigurno pod velikim pritiskom sada i ceo urgentni centar sa kliničkim centrom i VMA na kojima je veliki pritisak. Ako vi uzmete da svakodnevno u Beogradu, kada je normalan režim, rade još po dva klinička bolnička centra, pa to se raširi. Ovo je sigurno jedan pritisak i na njih. Kakav je vaš savjet pacijentima koji čekaju? Da čekaj, ja tu ne mogu, to je, znači, stvarno je po prioritetu, to je, znači, normalno, ne možete sačekati akutno hiruško oboljenje, ne možete slepo crevo ako jeste, da morate operisati, ne možete. Eventualno neki maligne bolesti mogu sačekati ako su u fazi dijagnostike, one koje su stigle, treba raditi. Ne smije zdravstveni sistem tu da stane. Dr. Melentijević, često čujemo da su anestezijolozi deficitarni u Srbiji, da ih ima pre malo. Šta nas je dovelo do takve situacije? Zašto to tako? Pa da vam kažem, to nije problem Srbije, to je problem celog sveta. Anesteziolog je deficitaran bukvalno na svakoj tački zemljine kugle. I specijalizacija je duga, teška, posao je odgovoran, stresan, tako da nije među popularnim specijalizacijama koje se biraju na medicinskom fakultetu. Ali praktično nijedna intervencija hiruškog tipa nije moguća bez anestezijologa, ali tako? Tako je. Na krilima anestezije hirurgija je dosegla neslučajne veličine u suštini. I tad su praktično pacijenti u vašim rukama u toj prvoj instanci? Pa i u hiruškim i anestezijološkim. To je prosto morate shvatiti tim. Znači, to je tim i koji ne ide jedan bez drugoga. Ovo je slučaj ovog mladića. Mislim, bez dobre saradnje anestezijologa i hirurga i tog ekipe koja funkcioniše, koja morate u 5 minuta da se to pripremite, da pacijenta popunite sa nekim volumenom koji je izgubio, ostalo, to je nama odlično funkcionisalo. A, kažem, vrlo su retki slučajevi. Bili smo na vezi sa profesorom Karamarkovićem koji nam je jako puno pomogao, to je naš direktor, jedan iskusan hirurg koji je godinama bio direktor klinike za urgentnu hirurgiju kliničkog centra, gde smo se konsultovali sa njim. Je došao odmah isto kao i moja načelnica Kostojanović. Bukvalno to je tim koji funkcioniš. Otvorili smo taj grudni koš brzo, to su tu velike količine krvi, trebate brzo da se snađete i ostalo. Njegova isto prisutnost i doktor Kristijanić su nam jako pomogli da to brzo, praktično vi šijete srce u tom trenutku. To je nešto što se možda jednom u karijeri dešava i tako, i da bude uspešno. Tako da može li država nešto da uradi, da stimuliše i da imamo više anestezijologa? Pa kako bih vam rekao, pretpostavljam da da, to je već sve u rukama resornog ministarstva i otvorena je ta specijalizacija kao volonterska još pre par godina, tako da imamo, da kažemo sada, anestezijologe koji se obučavaju mlade, ali nam je problem i odliv tih istih mladih, zato što su uslovi rada, nažalost, trenutno i dalje bolji u nekim zemljama. U drugim zemljama. Pre svega u Nemačkoj, odakle, gde odlazi najveći deo našeg medicinskog osoblja. Ako govorimo o koroni, vi ste pomenuli zaštitna odela u kojima nije lako funkcionisati i nekad se provede i 24 sata u njima. Međutim, hajde da pošaljemo poruku ljudima kako se ponašati sada. Ljudi su zbunjeni, slušaju razne poruke, nekada baš ne i usmerene u istom pravcu. Kako da se ponašamo sada u ovom drugom piku prvog talasa? Kažem, ja i doktor Cijan smo možda videli najgore od korone. I ja bih voleo da malo češće dođete do intenzivne nege i da te slike pošaljemo napolje u javnost. Možda bi ljudi bolje shvatili šta se u stvari dešava. Savet je, naravno, ono što je ministarstvo i pripisalo, socijalna distanca, bar 2 metra između osobe, nosite masku zbog sebe, zbog zaštite drugih, jer cela ova situacija u kojoj se trenutno nalazimo, mislim da je nastala zbog jedne malo opuštenijeg stava mlađih ljudi prema celoj priči. Virus nije nestao, virus je tu, virus je samo bio, da kažemo, zaustavljen drastičnim merama koje su u tom trenutku bile propisane. I ja lično, sa onim što sam video, uvek glasam za takve mere. Pretpostavljam da i pacijenti kažu ne znam kako sam se zarazio u najvećem broju slučajeva. Upravo je to. To je u drugom piku. U prvom smo negde znali i imali smo, to jest, evo i vi vjerojatno niste znali nekoga ko je, a sada sigurno znate 10-ak ljudi koji je negde se zarazio. Baš ta socijalna, smanjenje te socijalne distance nas je verovatno, takav smo narod koji voli da se druži i ostalo, negde je bilo. Tako da stvarno preporuke i kriznog štaba i svega onoga što izlazi iz ministarstva zdravlja, da trebamo da nosimo maske, da trebamo da se odgovorno ponašamo i prema sebi i prema okolini, onaj će sigurno da donesu, ja mislim, u nekoliko narednih dana bolje rezultate. Iako je ovo 400 ljudi dnevno je nama mnogo. Jedan deo vaših kolega je pozitivan na koronavirus s obzirom na situaciju u kojoj rade i koliko su izloženi. Koliko su vam oni sada u stvari neophodni u ovakvoj situaciji koja jeste i kako se organizujete u opštini? Jesu, znate, ali evo da vam kažem jednu stvar. Koliko ja vodim računa od KBC Zvezdara u prvom piku, mislim da je imala 3 možda zaražena lekara. Koliko smo nekako se pripremili za to i kako smo vodili računa. I opet, to jeste, kad uđete da ste sistem COVID bolnici, vi znate da ulazite u to i tu se pripremate. Mislim da je najopasnije onim zdravstvenim ustanovama gde su, kažemo, nije COVID i vi ne možete da... Ali ste izloženi... mogućnosti da budete zaraženi. Mi smo apsolutno imali opremu. Spremno smo dočekali. Skoro smo imali opremu koju stvarno ja ne vidim da smo mogli da se negde zarazimo, sem da se neodgovorno ponašamo. Tako da opreme smo imali i imali smo sad sve ono što nam je trebalo, ali je samo bilo potrebno po meni ta odgovornost, naša celokupna. Ključna reč na kraju ovog razgovora. Gospodo, najlepše vam hvala i sa srećom. Hvala. Hvala.